Bokić, drago dijete, tako lijepo što smo opet zajedno. O, tko je tamo? To je gusjenica s brojevima i bojama. O ne! Gusjenica gubi sve svoje brojevi i boje. O ne, ništa više nije ostalo. Ajde, dijete, pomažemo gusjenici da vrati svoje brojeve i boje. Crveni 1. Naranđasta 2. Žuta 3. Zelena 4. Svjetlo plava 5. Plava 6. Ljubičasta 7. Smeđi 8. Bravo, dijete, skoro sve gotovo. Bijela 9. Gdje je naša 10? Evo je! Jedan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super, dijete, naša gusjenica završena. To je bilo jako zabavno. S vama bili Dada Mama Kids.